Korizmeno je vrijeme pripreme za najveći kršćanski blagdan Uskrs. Prilika da se pokajemo za svoje grijehe i donesemo odluke koje će nas učiniti boljima. Upravo je u tom duhu održan korizmeni koncert pod nazivom Prosti nama gospodine. U izvedbi klape vokaliste Salone u Župnoj crkvi Gospe brze pomoći odzvanjali su zvuci duhovnih i crkvenih pjesama. Sve pjesme koje pjevamo su protkane tim jednim misterijom kojega ćemo na Uskrs svi skupa, pošto vjerujemo, apsolutno otkrit. Klapa vokaliste Salone jedinstvena je pjevačka skupina. U svojemu radu odmaknula se od klasične dalmatinske pjesme. Proširili smo repertoar i na brodske stvari, na negro spiritual, na gospel i na ruske romanse itd. Znači, kroz svih ovih 40, evo jednu godinu, koliko već trajemo, zaista jedan polivalentan repertoar njegujemo i radimo zapravo nešto što je zabirano u publiku, što sad okusi, kako mi znamo kazati, vole. Upravo izuzetan repertoar daje i mogućnost održavanja prigodnih koncerta tijekom cijele godine, a ne samo u korizmeno vrijeme. Nakon križnog puta i svete mise, duhovni koncert za velik broj Brođana svakako je dio dobre pripreme za najveći kršćanski blagdan.